magistra znanosti Antu Gabra, specijalista obiteljske medicine Nimu Kerbca, tajnika Hrvatskog društva mladih liječnika Hrvatskog liječnika. Medicina je jedina zdravstvena struka koja 2020. govorimo o pandemijskoj godini, prema izvješćima HZZO-a i Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, odnosno na 2019. godinu, povećala broj kontakata na oko 42,4 milijuna. Preko 80% oboljelih od COVID-19 liječilo se kod svojih obiteljskih doktora, a samo obiteljski liječnici nemaju pravo na takozvani COVID dodatak. Na potrebu administrativnog rasterećenja obiteljskih doktora, obiteljski liječnici apeliraju već godinama, međutim sve ostaje na obećanjima zdravstvene administracije, a papirologija i dalje raste. Kad je riječ o zakonodavnom okviru, nedavno su usvojena tri važna dokumenta. To su Nacionalna razvojna strategija Republike Hrvatske do 2030. godine, Nacionalni plan oporavka i otpornosti od 2021. do 2026. komponenta 5.1 koja se odnosi na jačanje otpornosti zdravstvenog sustava, a krajem prošle godine, važan dokument, Nacionalni plan razvoja zdravstva 2021. do 2027. koji je krovni srednjoročni akt strateškog planiranja. Ministar zdravstva Vili Beroš predstavio je pred Vladom plan i program reforme zdravstvenog sustava potrebne radi organizacijske i financijske neodrživosti sustava. Za vas, jesu li pacijenti u nekom skorom vremenu ugroženi? Hoće li zajedno? Evo, same činjenice koje ste nam iznijeli govore o tome da su pacijenti, naravno, pacijenti su najvažniji, zbog njih i postojimo, djelujemo, ugroženi. Naime, obiteljski liječnik je liječnik prvog kontakta, prve odluke zdravstvene, čuvar ulaza u zdravstveni sustav. Obiteljski liječnik po samoj svojoj biti, svrsi, treba biti onaj koji kroz cijeli životni vijek prati pojedinca, njegovu obitelj, u sredini u kojoj taj pojedinac živi i radi. Što dulje radi i djeluje u istoj ordinaciji, u istom stolcu, što dublje pušta korijenje u toj zajednici, on je kvalitetniji, bolji, može pružiti kompleksniju i bolju zdravstvenu skrb. Da, upravo to želim naglasiti. Mi smo kao udruga pozvani u radnu skupinu za izradu prijedloga novog zakona o zdravstvenoj zaštiti, koji je temeljni zakon za nas. Međutim, održane su samo tri sjednice online u kojima nismo riješili niti petinu predloženih članaka zakona i od tada radna skupina ne djeluje, odnosno mi kao udruga nemamo nikakve informacije što se dalje događa. Osim što znamo da je ministar već prezentirao plan ispred Vlade. Naravno, cijelo vrijeme se trudimo, pišemo dopise, zazivamo da nas se sasluša, ali to se jednostavno ne događa. Naši prijedlozi se ne uvažavaju.